A s nama u studiju je Tomislav Karamarko, predsjednik HDZ-a. Dobran večer. Dobar večer. Dobar večer. Gospodine Karamarko, nakon sinoćne pobjede želite li prijevremene izbore parlamentarne? Pa da, apsolutno da, jer mislim da je jučer dana jasna poruka vladajućoj koaliciji da je vrijeme da ode. Ja? Prema tome, ali kako nismo nerealni, kako želimo biti konstruktivni u tom našem oporbenom stavu i rekao bih izričaju, mi predlažemo da ti izbori budu na isti dan kad i predsjednički izbori i da ušparamo bar tih 100 milijuna kuna pa da usmjerimo u ove naše krajeve koji su doživjeli ovu havariju. Znači li to da imate već sastavljenu svoju vladu? Pa mi imamo ljude koji mogu apsolutno odmah prihvatiti dakle, dužnosti u vladi. Imamo veliki broj stručnjaka i eksperata u našim odborima. A neka svakako, imena možda? Ne bismo imenima jer nije vrijeme za nekakve vlade u sjeni. Naprosto moramo regrutirati najbolje ljude. Ja kažem da je Hrvatska u tako teškoj situaciji da zaslužuje najbolje ljude. Ne stranačke podobnike, nego najbolje ljude. Zvijezda među vašim biračima i dalje Ruža Tomašić. Brine li vas to? Ne, zašto bi nas brinulo kad smo mi svjesno, dakle, u dogovoru sa našim koalicijskim partnerima sastavili listu koja će pobijediti. Dakle, mi sastavljamo pobjedničku listu i to je naša formula koja je, da tako kažem, upalila i prošle godine, uspjela i ove godine i ja se nadam da ćemo mi u sličnoj kombinaciji ostati i za parlamentarni izbor i isto tako premoćno pobijediti. Dobro, činjenica je da je ona dobila više glasova nego jedan kandidat HDZ-a. Ali to vam u principu nema veze, gledajte kako da kažem, to je pitanje konstelacije i odnosa. Dakle, to je upravo taj kontekst u kojem je ona mogla dobiti toliko glasova. Isto kao i gospođa Petir. Da su bili samostalni, tako da li pitanje kako bi bilo. Naravno, ne umanjujući njihovu snagu i njihovu kvalitetu. I zato kažem, mi smo sjeli i sastavili pobjedničku listu. Ima li mjesta za Ružu Tomašić u vašoj budućoj vladi? U našoj budućoj vladi? Pa gledajte, o tome se svakako treba razgovarati. Ne razmišljamo o takvim imenima. Nitko od nas. Gledajte, mi smo svjesni dubine ovog problema u kojem Hrvatska sad se nalazi. Dakle, pitanje gospodarstva. Dnevno se gube radna mjesta, dnevno ljudi iseljavaju iz Hrvatske. Razmišljati o sebi, razmišljati o sinekurama, o funkcijama, bilo bi neozbiljno. Mi imamo smjernice, mi imamo program, mi znamo što ćemo raditi. Mi izrađujemo detaljan program oko zapošljavanja u Hrvatskoj, jel? Ali razgovarati o tome ko će prije pregrabiti kakav crni dobar auto ili kabinet bilo bi neozbiljno, mi to ne želimo. Mi želimo služiti svome narodu. Dobro, gospodine Karamarko, koga vidite kao osobu koja nas može izvući iz ovakve ekonomske situacije? Vidite li u sebi taj liderski potencijal? Vlada Hrvatske demokratske zajednice i njezinih koalicijskih partnera će biti ta koja će Hrvatsku izvući iz ekonomskih problema. Jesu li birači jučer glasovali za vas ili kontra vlade kad smo već kod gospodarstva? Pa pogledajte, ovaj visoki postotak pokazuje i jedno i drugo. Dakle, prvenstveno su glasali za nas. Ljudi su sjetili da smo se mi konsolidirali i da u zadnje dvije godine Hrvatska demokratska zajednica iz jedne rastrojene, razbijene vojske postala opet prva i najjača hrvatska stranka. Mi imamo program. Dakle, mi radimo po geslu kriminal i korupcija. Ono što smo nekad imali u HDZ-u, to više naprosto ne postoji. A poštenje je domoljublje natrag. Mi se sada bavimo samo gospodarstvom. Dakle, sve ideološke razlike između nas i ostalih stranaka stavljamo u drugi plan jer se želimo baviti gospodarstvom i otvaranjem radnih mjesta. Prema tome, tu je stvar definitivno jasna. Mi smo stranka koja ima svoje prednosti, ljudi su to prepoznali, a naravno da nam na neki način ide na ruku, ovo je ružno rečeno jer nam ne ide zapravo na ruku, nije dobro da ova vlada neuspješna, da je ova vlada nesposobna i da nas je dovela u ovu tešku situaciju. Dobro, 75% ljudi uopće nije izašlo na izbore. Jeste li svjesni da je to kritika i vama? Ma vidite, kritika, možda možemo tako razgovarati, ali gledajte, u Mađarskoj je izašlo 24% ljudi na izbore, u Slovačkoj 13%. Dakle, vrlo su različite situacije i ne možemo to unificirati. Kritika opoziciji, zašto? Zato što nudimo program, zato što nudimo projekte, zato što nudimo projekt navodnjavanja, odvodnja, izgradnja kanala Dunav-Sava koji da postoji ne bi bilo ovakvih poplava. Zato zbog toga neko treba kritizirati. Mi smo na našem gospodarskom forumu išli sa vrlo jasnim i vrlo transparentnim projektima. Ja? Prema tome, evo, mi smo tu, spremni smo, u konačnici i od vlade smo tražili da ove projekcije razvoja Hrvatske od 2014-2020. Uvrsti navodnjavanje, odvodnju i izgradnju tog kanala. Ja? Prema tome, ne držimo za sebe taj projekt, jer on je star 100 godina, ali ga još niko nije realizirao, ali mi ćemo ga realizirati. Evo,
dajte ga vi, neka ga oni naprosto realiziraju. Gospodine Karamarko, slijede i predsjednički izbori. Hoćete li kada potvrditi Kolindu Grabar-Kitarović kao svoje kandidate? Dobro, ovako, ja stalno govorim da imamo jednu damu i dva gospodina kao kandidate. Ja ću reći da je gospođa Kolinda Grabar-Kitarović vrlo ozbiljan kandidat upravo za tu dužnost. Mi smo u kontaktu, ona ima i neke obveze prema NATO paktu. Prema tome i mi imamo obaveze prema njoj, i odnosno prema NATO paktu zbog tih njezinih obaveza. Mi to ćemo, znamo, ako bude ona, ako pristane, ko su dva gospodina? Ako ma ne bih o tome. Ako gospođa pristane, mi ćemo vrlo brzo to objaviti hrvatskoj javnosti. Znači, čeka se njezin pristanak. Pa dobro, to ste vi tako rekli.